Poštovani gledatelji i ljubitelji hokeja na ledu, lijep vam pozdrav i dobrodošli u novu epizodu podcasta Na tankom ledu. Red je na broj 21. Nije ovoga puta specijal, ali neće biti ništa manje specijalno nego li je inače, uz kolegu Nikolu Hodalja. Nažalost jedinog danas, ali dovoljno iscrpnog da zamijeni trojicu. Nikola, dobrodošli. Hvala ti Petre, pozdrav tebi, pozdrav gledateljima, pozdrav svim našim pratiteljima. Lijepo je biti u ovim dresovima tu. Moram se zahvaliti hokejaškom klubu KHL-u Zagreb, našem gostu u prošlom specijalu, Filipu Jarčevu i predsjedniku kluba. Jako su nas ugodno iznenadili sa ovim dresovima, nismo to uopće očekivali. I bilo mi je iskreno žao što u specijalu sa Fićom nismo nosili dresovi, iako su bili tu. Tako da sam osjećao potrebu da ih obučimo i na taj način i pokažemo podršku i zahvalnost. A i onako lijepo su komotni, tako da je fino, ugodno sjediti u njima. Da, izvanredno je tim više što dobivamo mito, a nismo članovi stranaka, mene to oduševljava. Ne, dresovi su prekrasni, boje obožavam, ja sam dobio zapravo crveno-plavi, što mi je onako top, ti si dobio bijelo-plavi. Ja sam dobio Filip kaže da mu je ta bijelo-plava zapravo varijanta još malo ljepša. Evo, meni osobno i ova. I broj 20 i broj 20 za jubilarnu 20. epizodu. Tako, to smo dobili jednako, da. Jako fora. Tako je, definitivno. Iako nismo namještali da bude službeno 20, a baš kad će Filip biti gost, ali ispalo je baš onako savršeno. I ne navijamo samo za Zagreb, da ne bi ispalo. Navijamo za sve, za sve navijamo za hokej. Znači mi prvenstveno podržavamo, promoviramo i želimo da se hokej razvija, da ljudi gledaju, da idu na utakmice i da se uključe u naše emisije, da nam dođu kao gosti, da komentiraju, samo da širimo ljubav, kao što to volimo reći. 3 specijala smo odradili, 2 Jarčeva i predsjednik naravno Medveščaka, Igor Jačmenjak, su bili zaista odlične 3 emisije. Bio nam je u prošloj emisiji bez gosta povratnik Krešo, nažalost, iako je planirao doći danas, nema ga s nama, ali bit će idući tjedan ponovno, vjerujem, na raspolaganju. Međutim, što je tu je? Moramo se uzdati u se i u svoje kljuse. Krešo je baš preuzeo ulogu pravog hokejaša koji onako brzo izmjenjuje te šihte. Malo je u igri, pa je malo na klupi. Day to day, neugodno za fantaziju u svakom slučaju. Pogodite, uvešćemo i rubriku Kladionica, pogodite dolazi li Krešo u iduću epizodu. Ima onaj kružić pokraj svog imena. Tema je puno, držat ćemo se i IHL-a još malo, držat ćemo se i NHL-a, trade deadline se sve više bliži, doći će i svjetsko prvenstvo za žene, za hokejašice, tako da zaista imamo dosta tema, najbolje da se bacimo na posao. Odmah. IHL zapravo još od prethodnog gosta ostaje kao nekakva tema na koju se samo vrijedi nadovezati, tim više što imamo 2 kluba iz Hrvatske u polufinalu, što izuzetno veseli. Ostali su dakle Sisak i baš Zagreb. Sisak je imao nešto teži posao, barem na papiru, odnosno ono što su napravili rezultatski. Zagreb je, kao što smo rekli, riješio Jesenice s 3-0. Sisak je morao čupati se zapravo protiv Slavije u zadnjoj utakmici. Opet jako tjesno je bilo i do zadnje minute. Samo 1-0 nakon toga u jeku navala zapravo Slavije su uspjeli zabiti taj drugi gol i završiti posao. Sad 2 najteža moguća rivala, 2 momčadi koji su definitivno pokazale i dokazale do ovog polufinala da su najbolje u IHL-u. Triglav i Crvena zvezda, Triglav protivnik Zagrebu, Crvena zvezda Sisku, već 3. put zapravo uzastopno, s tim što je razlika u krugu, odnosno fazi doigravanja u kojem se sudaraju. Do sad je to bilo četvrtfinale, evo sad jedan korak, odnosno 1 stepenicu iznad toga. Da, tjedan iza nas je bio fantastičan iz više razloga i to prvenstveno kada govorimo o domaćem i regionalnom hokeju. Mi počelo već sjajno sa povratkom Kreše, Krešo nam se vratio, to mi je već bilo nekako poticajno za nastavak i onda naši gosti, odnosno prije toga, moram se još jednom vratiti samo na tu utakmicu broj 4 u Sisku na Zibilu, otišao sam tamo. Moram još jednom pozdraviti i ljude s kojima sam razgovarao, Dino i Roni Knez, prišli su mi, pohvalili emisiju, dali podršku, dobio sam jednu vrlo lijepu, konstruktivnu kritiku od našeg suca Ronija Kneza i hvala mu na tome. Roni, pozdrav, čuli smo se i poslije toga. Tako da, i toliko o sucima. Ma da, ali stvarno prihvatio sam sve i bilo mi je jako lijepo i stvarno imponira tako kad nam iskažu podršku. Atmosfera u Sisku je bila stvarno play-off atmosfera, bilo je preko 800 gledatelja, možda čak je to doguralo do 1000.
Igralo se odlično, uživao sam nakon dugo vremena uživo na utakmici, jako se dobro igralo i tu je već Sisak pokazao naznake onoga što će ponoviti zapravo u Ljubljani. Vrlo čvrsta utakmica, vrlo disciplinirana utakmica sa njihove strane. Samo u drugoj trećini je bilo, rekao bih, opasnosti kada se Slavija uzme u obzir. Baš su krenuli agresivno hokejaši Slavije i onda spomenuo sam to i u prošloj emisiji, u tom specijalu. Patrik Dobrić je zabio gol koji je odveo Sisak opet na 2 razlike i tako je ta utakmica i završila. Ali od početka do kraja Anderson izvrstan na golu. I sviđa mi se taj poklič sa publike kad krenu David USA, David USA. Dakle, baš je onako nosi i gledatelja, a vjerujem da nosi igrače. I onda pogledao sam cijelu utakmicu preko streama na YouTube-u u Slavija Sisak. Mislim, šta da ti kažem, istovremeno smo imali također na streamu utakmicu Caroline i Winnipeg Jetsa u kojoj Carolina prokocka 3-0. Jetsi odu na 4-3 i pobjede tu utakmicu. Imali smo... Nevjerojatno. Tako, nevjerojatno. Imali smo utakmicu Detroita i Floride gdje je Florida razmontirala Detroit 4-0 u jednoj briljantnoj predstavi i na taj način skočila na prvo mjesto divizije. Ja nisam gledao ni jednu od te dvije utakmice. Ja sam gledao kompletnu utakmicu Jetsa i Carolina. Ali hoću ti reći toliko mi je bilo zanimljivije, što možda zvuči neobično, ali zapravo i nije, kad se malo bolje razmisli, i nije toliko neobično. Ja sam gledao Slaviju i Sisak i nisam ni malo požalio, dapače, bilo mi je još interesantnije, zanimljivije, energičnije, uzbudljivije od bilo čega što sam nedavno gledao. A gledao sam dobrih utakmica u NHL-u, valjda zbog toga što smo tako blizu, što sad smo se počeli povezivati s igračima, počeli smo nekako i dobijati i poruke, imali smo i goste. I sve je to tu, u krajnju ruku možemo i otići na utakmicu. Ja stvarno pozivam gledatelje još jednom, one koji možda se eventualno premišljaju ili ne stižu ili da odvoje vremena katkada, bilo u Zagrebu, bilo u Sisku, u Kranju, u Beogradu, neka idu na utakmice, jer IHL se stvarno isplati gledati, isplati se podržati te dečke u svim klubovima, jer mislim da to ima budućnost i volio bi da to stvarno izraste u jednu dobru ligu koju ćemo pratiti uživo svakako, a onda možda jednog dana i na televiziji. Ono što sam htio reći, ta 5. utakmica, da, rekao si, jedan gol je bio do kraja, ali zapravo ni u jednom trenutku mi se nije činilo da je pobjeda Siska upitna. Jer toliko su bili čvrsti, toliko su bili organizirani, toliko su bili smireni cijelu utakmicu, bez panike, bez nepotrebnih isključenja. Čak i ona isključenja koja su bila, odigrali su ih vrlo disciplinirano. Slavija je djelovala kao da nema rješenja. Nema rješenja, nikako nisu uspijevali doći do istinske prilike za gol. Sisak je pogodio vratnicu još tamo u prvoj trećini. Mogla se ta utakmica i ranije nekako završiti. Anderson shutout u toj odlučujućoj 5. utakmici, to sam zadnji put vidio od Andreja Vasiljevskog da ono kad je ono stani pani, spusti roletu i gotovo. Dakle, stvarno izvrsno odigrana utakmica i po meni apsolutno zaslužen prolazak Siska dalje. I što si rekao, sad je to, da sad odmah krenemo dalje u najavu polufinala. Da, ovo su potpuno drugi izazovi i za Sisak i za Zagreb. Vjerujem i izazovi za Zvezdu i za Triglav. Sisak ima neraščišćenih računa sa Zvezdom, jer zadnje 2 sezone su ih izbacivali. Prošle sezone osobito dramatično. Sisak je prokockao 2-0 prednost u seriji. 2 zadnje utakmice završile su u produžetku. I vjerujem da je to ostavilo traga, siguran sam, na igračima, na navijačima osobito, i to bi mogla biti posebno dramatična serija puna naboja, tako da se tome jako veselim. Mislim da i jedni i drugi imaju šanse. Ove sezone Zvezda je oba puta pobjeđivala Sisak u redovnom dijelu i to ne baš neuvjerljivo. Jednom, ako se ne varam, 7-2, drugi puta 3-0. Zvezda ima na golu, barem kroz sezonu i u tim prijašnjim play-off serijama, Arsenija Rankovića, koji je jedan nevjerojatno stabilan golman i čini mi se da se uspio, barem u tim prethodnim serijama, nekako izdignut u nešto tipa Omejera u rukometu, gdje previše se razmišlja o tome kako će vratar braniti. Ali s druge strane, oni su protiv Vojvodine u četvrtfinalu imali mladog 19-godišnjeg Rusa Andreja Zabelina, koji
je branio i ne znam sad ko će braniti na koncu. Hoće li se okrenuti ipak Rankoviću ili Zabelinu? To bi moglo biti plus ili minus, a možda opet i minus za Sisak. Ali vjerujem da ako Sisak pokaže i pola ovoga što su pokazali protiv Slavije, da imaju šanse protiv Zvezde. Znamo da je Zvezda velika većina srpske hokejaške reprezentacije, čak 16 njihovih hokejaša su igrali na ovom kvalifikacijskom turniru, dok Siščani 5 naših je bilo na kvalifikacijama u Beogradu. Kod Siska bi istaknuo osim vratara Andersona koji mislim da je u zoni i neće ga to napustiti. Čanića, Dominika Renea koji baš mi se ističe na ledu, osobito u tim trenucima kad treba povući, kad treba proigrat. Evo, zabio je taj odlučujući pogodak u zalogu. Ali Sisak igra baš kao momčad, svako može doprinijeti u nekom trenutku. Bio to Dil sa nekakvom asistencijom, bio to Malenica sa tim svojim gorostasnim tijelom koji će nekoga odgurnuti u ključnom trenutku, Dobrić sa ključnim golovima, evo i Luka Jarčov koji možda nije tipični goal-getter, ali zato jako puno, velika radilica na ledu. Tako da, još jedna prednost Siska po meni bi mogla biti ta što smo govorili i pričali smo sa Filipom u prošloj emisiji. Oni igraju tu utakmicu za utakmicu, oni su u natjecateljskom ritmu. Zvezda imat će 10 dana pauze, ako se ne varam, treba će sigurno neko vrijeme da se taj motor malo razradi. Da, to može biti uvijek dvosjekli mač, naravno koliko ti donosi ostanak u određenom ritmu, određenom, kako bih to rekao, u određenom nizu utakmica koji ti ostavlja taj natjecateljski naboj. Stroj se nekako zagrijava još više. Opet, s druge strane, ovo je bila dosta iscrpljujuća serija dakle na 5. utakmicu. Sigurno. Serija koja je opet bila, bez obzira što kažeš, Sisak je to kontrolirao do zadnjeg trenutka, međutim kad se igra na jedan gol, pogotovo u hokeju, može biti jako, jako opasno. U ovoj situaciji Slavija nije imala rješenje za otključati Andersenova vrata, međutim kad se sve zbroji i oduzme, ipak moramo reći da je Crvena Zvezda barem blagi favorit. Pa ne možemo to porići uopće. Mislim, nisu oni bez veze cijelu sezonu na prvom mjestu. Imali su tri poraza su imali sveukupno u cijeloj sezoni. I te uvjerljive pobjede protiv Siska i ta nekakva psihološka prednost koju imaju zbog tih prijašnjih serija. Ja bih ih svakako istaknuo kao blage favorite. Prepuni su iskustva. Interesantno mi je da recimo u ovoj seriji četvrtfinalnoj protiv Vojvodine oni njihovi najvažniji igrači, to jest najučinkovitiji igrači u redovnom dijelu sezone, kao što su bili Novaković, kao što je bio Španjević na primjer, ili Radović, bili su nekako ispod radara, nisu previše došli do izražaja, ali zato Mali Mladenović je zaigrao, neki drugi igrači su došli u prvi plan i to je pokazalo svojevrsnu širinu kod Zvezde i ono što arsenal koji imaju. Imaju, ako se ne varam, 6 ruskih hokejaša. To je ipak veliki jedan kapital, jer znamo kad, Rusi čak i da ne znaju igrati, tako je, znaju. Znači oni i slabi ruski hokejaši su dobri ruski hokejaši, odnosno dobri hokejaši. Tako da bit će to veliki, veliki izazov, ali mislim da će biti poslastica za gledatelje i zato poziv na Zibel, poziv da se gleda na streamu. Imamo odličnu seriju. Da, u svakom slučaju Sisak, što si rekao, ima nerazriješenih računa. Ima i takako puno motiva jer njihov cilj je bio osvajanje IHL-a i to oni ne kriju zapravo u kontinuitetu prolaziti te prve play-off serije. To su sad uspjeli protiv Slavije. Vidjet ćemo mogu li se na neki način osvetiti i za ovogodišnja 2 poraza Zvezdi, ali i za ta 2 prethodna dvije prethodne play-off serije u zadnje 2 sezone. Idemo se prebaciti na drugu utakmicu, iako smo prognozirali jednim dijelom, odnosno analizirali s Filipom seriju koja slijedi između Triglava i Zagreba. Tu bih rekao da vaga još više teži na stranu Triglava, da je tu još manje izjednačena situacija. Međutim, Zagreb je pokazao, evo dobili smo jedan komentar da je Zagreb pobjedio, kako čovjek napisao, trećerazredne Jesenice. Međutim, sve ono što se događalo ove sezone i činjenica da je zapravo 5-0 u kompletnoj seriji. Dakle, oba puta su kroz sezonu Jesenice padale protiv Zagreba, sad sva 3 puta u play-off prvoj seriji. Nekako nije to baš slučajno protiv koga god da igraš, a Jesenice su ipak
bez obzira na sve te svoje teške probleme, uspjeli biti tamo, čini mi se, treći na kraju regularnog dijela sezone. Kad si odmah iza Zvezde i Triglava, jasno je da kvalitetu imaš koliko god problema imao i s koliko god se problema suočavao. Tako da učinak Zagreba i ono što su ostvarili apsolutno nije za podcijeniti, bez obzira što stvarno kvaliteta ipak jest u ovom trenutku poprilično veća na strani Triglava. Da, ja sam na taj komentar i odgovorio na našem kanalu. Apsolutno mislim da i Jesenice i Zagreb zaslužuju veliki respekt. Spominjali smo je u prethodnim epizodama i pričali smo razgovarali smo sa dečkima i oni su nam sami rekli da su Jesenice bile u svojevrsnim problemima, ali ne smijemo zaboraviti, Jesenice su aktualni prvaci IHL-a, Jesenice su završile treće unatoč svim tim problemima i u krajnju ruku Jesenici su ipak jedan hokejaški brend. Ako ćemo govoriti o klubu koji je sinonim za hokej u regiji, onda su to Jesenice, to nikoga ne treba zavarati. Zagreb, kao što si rekao, je imao izvršnu sezonu protiv Jesenica. Ne mogu to čak nazvati niti iznenađenjem jer su ih pobjeđivali u svim utakmicama, ali činjenica jest da ova momčad Triglava je doista jedan izazov potpuno drugčijeg tipa. To je momčad koja za mene nije pokazala apsolutno nikakvu slabost tijekom sezone, barem ja ju nisam vidio. Momčad koja trenutno u doigravanju, ok, i Medveščak ima svojih problema i zato su ih tako napucali i zato od 10 najučinkovitijih igrača oni imaju 7. Ali tijekom sezone oni su završili sezonu sa 7 uzastopnih pobjeda, dakle sa ove pobjede, 4 pobjede nad Medveščakom, to jest 3, to im je 10 dakle, pobjeda u nizu. Fenomenalno su uigrani, odlično kližu. Čini mi se da je to jedan stroj koji melje i treba će se baš prilagoditi toj igri. Zagreb je tu puno više u ulozi, podređenoj ulozi nego što je po meni Sisak protiv Zvezde. Da, apsolutno. I već će se pokazati u ove prve 2 utakmice, ako se ne varam, ako sam dobro zapamtio što su nam rekli Filip i predsjednik, gospodin Zovko, predsjednik Hokejaškog kluba Zagreb, prve 2 utakmice će se igrati u Kranju, dakle u srijedu i u subotu se igra u Kranju, a onda će se druge 2 utakmice igrati u Zagrebu. Nadam se, čisto radi zanimljivosti serije, da će Zagreb donijeti barem 1 pobjedu iz Kranja i da ćemo dobiti jednu dramatičnu seriju. Mislim da imaju šanse, iako su i njih isto tijekom sezone Orlovi pobijedili 5-2 i 6-1, dosta uvjerljive pobjede. Triglav ima te svoje, ima kombinacije iskustva i mladosti, ima tog Ahačića koji je vodeći sa 10 asistencija, ima tog mladog, super talentiranog Maja Bertoncelja koji je u obje utakmice tijekom redovnog dijela sezone zabio po 2 gola Zagrebašima i bio je učinkovit u play-offu. Tu je Krištof Potočnik, tu je Gaber Podrekar, tu je Rajsar. Dakle, ima tu igrača koji mislim da od 20 igrača koji su igrali, a da nisu vratari, njih 18 imalo barem bod u seriji protiv Medveščaka. Dakle, vrlo, vrlo potentna momčad. Zagreb također ima svoje adute. Za mene je to prvenstveno Domagoj Troha koji je najbolji vratar do igravanja sa najboljim postotkom obrana. Imamo iskusne hokejaše u Domenu Vedlinu, imamo Tibora Stančića koji je njihov najučinkovitiji igrač trenutno u play-offu. Imamo u krajnju ruku Filipa Jarčeva koji doista je iznimno simpatičan, a čini mi se baš jedno srce na ledu i veliki borac. Plus te mladiće kao što su na primjer i braća Zovko, ali ja bih tu istaknuo i Filipa Svjetličića koji je bio učinkovit. Apsolutno. Dakle, Zagreb nije po meni bez šanse, ali čini mi se da će se morati dosta toga poklopiti za njih. Morat će uhvatiti Triglav na spavanju. Kod njih je recimo situacija drugčija jer i jedni i drugi su imali, to si mi htio pitati. Upravo to. Međutim, situacija je ipak bila iz utakmice u utakmicu malo drugačija. Rekao bih da je, naravno uz dužno poštovanje Medveščaku i svemu onom što predstavlja, jednostavno bio nekako, možda malo zvuči teško, možda malo grubo, ali topovsko meso, ako se može reći, za Triglav. Koliko je to moglo doista, baš kao što si rekao, uspavati Triglav, jer imali su sad poprilično dugu pauzu. Rekao bih da nisu imali u te 3 utakmice
toliko kompetitivnog protivnika kao što je imao Zagreb, koliko god su jedni i drugi počistili svoju seriju. Zagreb je nekako okusio baš svu čar već sad onoga što play-off nosi. Hoće li to Triglavu zapravo smetati, premda onako moj je dojam da je to toliko ozbiljna, toliko dobro organizirana momčar da ih teško može to baš toliko pomesti. Da, za mene su oni najveći favoriti za sada od sve ove 4 ekipe i bili su to i prije početka play-offa. Pokazat će se već u prvoj utakmici, pokazat će se koliko su oni podcijenili ili nisu podcijenili Zagreb. Mislim, oni taj odmor će sad konkretno i jednoj i drugoj momčadi je donio im je priliku da i malo se resetiraju i rekuperiraju i smisle neku strategiju za protivnika. Triglav će se sigurno prilagoditi, svjesni su da ipak imaju sad nešto ozbiljnijeg protivnika utoliko što je motiviran, što je prošao jednog jakog suparnika i sad se žele dokazati protiv još jačeg. I vjerujem da će Zagreb vrebati svoje prilike i naslutili da su ih Orlovi iole podcijenili, mislim da će krenuti i sve snage i tu bi mogla biti prednost. Po meni jedna utakmica Zagreba koju bi uzeli tamo mogla bi napraviti dosta problema, to jest možda unijeti kakvu takvu nesigurnost u redove Triglava. Da, spomenuo si zapravo vratara Trohu koji bi mogao možda čak se pretvoriti u ključnu figuru, jer znamo s koliko je zapravo udaraca bio suočen Medveščak u svojim utakmicama. Naravno, drugačije je to u ovom trenutku stanje u Medveščaku i u Zagrebu. Međutim, Triglav očito voli igrati ultraofenzivno, voli ispaljivati veliki broj projektila prema vratima i tu će Trohina forma definitivno morati ostati na razini u kakvoj je bio protiv Jesenica da bi se uopće razmišljalo o kakvom takvom zadržavanju u seriji na duže staze. Točno tako. Imali su u toj utakmici početkom prvog mjeseca koja je igrana u Kranju 65 šuteva su uputili hokejaši Triglava na gol Trohe, on je imao 59 obrana. Dakle, tu nema sumnje da će oni izletiti, a sad vjerojatno će možda i jedni i drugi biti malo, da će im trebati neko vrijeme da se pokrene. Ali i to vjerujem da će biti zanimljiva serija i eto, kogod da prođe u bilo kojoj od tih serija bit će po meni zasluženo. Da, mislio sam te pitati za prognoze, ali s obzirom da imamo i neke hrvatske klubove, ne želimo biti subjektivni. Jasno je da je, ajmo to tako reći, barem za nijansu dvojac Zvezda Triglav ispred Siska i Zagreba, međutim treba i našim klubovima odati priznanje za sve ono što su napravili i definitivno ih ne ostavljati u startu bez izgleda i bez šansi. I ja bih se složio s tom, dakle bilo bi u najmanju ruku neobično da mi u dresovima prognoziramo, u dresovima Zagreba prognoziramo rezultat Zagreba Triglava, ali da, mi jesmo subjektivni, ali mislim da je sjajna stvar za hrvatski hokej da imamo 2 kluba u polufinalu, kako god ta serija, odnosno te serije završile i još jednom ću ponoviti, dođite, gledatelji, gledajte utakmice, recite svojim prijateljima, pozovite ih, mislim da će svima trebati velika podrška, ali mislim da bismo mogli gledati jako dobar hokej ovdje kod nas, a ne samo preko televizije i preko velike bare. Evo, polovica emisije je zapravo praktički prošla u osvrtu na IHL četvrtfinale, na najavu polufinalnih ogleda. Moram reći da smo zapravo dobili jedan jako lijepi gest uz ove dresove od hokejaškog kluba Zagreb. Pozvani smo i doći i biti zajedno s igračima i na putovanju u Kranj. Nažalost, situacija je takva da što zbog poslovnih, što zbog privatnih obveza nećemo biti u mogućnosti doći. Ti si za svoje obveze saznao nešto kasnije, ja nešto ranije. Krešo se već zna zapravo razlozi odavno zašto je tako kako je. Međutim, evo, nekako gotovo da mogu obećati da ću u Zagrebu gledati obje utakmice. Gotovo da mogu obećati, evo, riješit ću sve što mogu i sa sport klubom da u takvu priliku dođe. To je to. Na utakmicama smo, ja moram priznati isto i u Zagrebu, ali i u Sisku, trudit ćemo se podržati dečke. I evo, da ne bude samo da govorimo dođite gledati, a onda mi doma idemo kokice. Da, malo je nezgodno s obzirom na način na koji dobijemo raspored i tako dalje, ali to većinom svi oni koji su nas već pitali za dolazak i za upoznavanje onako uživo, znaju konkretno kako stvari stoje. Idemo baš preko bare, kao što si rekao, idemo polako na NHL. Situacija tamo tijekom mjeseca veljače je bila vrlo zanimljiva, nešto malo smo komentirali prije tjedan dana s Krešom, onako između te specijal emisije.
Ono što vrijedi istaknuti, a isticali smo i u toj prošloj emisiji, Nashville Predatorsi zaista izgledaju fenomenalno, podigli su se 2 levela iznad onog što su igrali do sada i čini mi se da su nekako u ovom trenutku jedna od najraspoloženijih momčadi lige. Pobijedili su Colorado Avalanche, odnosno neaktualne prvake prije 2 sezone, naravno, s 5-1, doslovno su ih pregazili i pokazali da se na njih zaista ozbiljno mora računati. Ovdje sam uspio pronaći određenu statistiku. U zadnjih mjesec dana s omjerom su 8-2, 5. momčad lige, zabili su 41 gol, 4. najefikasniji u tom periodu, a odigrali su samo 10 utakmica. Većina momčadi je na ili 11 ili čak 12. I treba reći da su primili 29 golova, to ih drži dakle i na 4. mjestu po efikasnosti i na 9. mjestu najučinkovitijih obrana. Dakle, zaista sve je nekako Andrew Brunette posložio briljantno. Da, za Brunetta smo znali da je trener koji naginje prema napadačkoj igri. On je, nakon što je dobio otkaz u Floridi, je bio pomoćnik Lindy Raffu u Devilsima i bio je zadužen za power play. I bilo nam je interesantno, tome smo govorili na početku sezone, taj spoj Brunetta kao trenera i Barrya Trotz'a, izrazito defenzivnog trenera, to jest možda ne izrazito defenzivnog. Dva svijeta zapravo koja imaju drugačiju filozofiju. Tako je, stručnjaka za obranu. I tada mi se u tom trenutku činilo da je to idealna moguća kombinacija, da će Nashville, odnosno igrači, imati najbolje od 2 svijeta. Nisu mi uopće izgledali uvjerljivo tijekom sezone i ja evo do prošle emisije kad smo govorili o NHL-u nisam ih vidio, očekivao sam da će ih Calgary, a prvenstveno Minnesota preskočiti, ali ovo što su oni napravili u zadnjih mjesec dana je ravno pa malom čudu bih rekao, jer oni meni zapravo nikada niti nisu toliko izgledali kao napadačka momčad. Ali ovo što radi Filip Forsberg i kako je u ovom formi, to je čudesno. Sve si ove statistike rekao, ja bih samo rekao da su 3 momčadi zadnjih mjesec dana koje su zabijale 4 gola i više po utakmici. Toronto, Nashville na 2. mjestu i Detroit Red Wings. Znači oni su u toj biranoj skupini vrlo potentnih napadačkih momčadi. Što će se dogoditi u nastavku? Mogu li oni zadržati taj tempo? Oni su trenutno u nizu od 8 pobjeda za redom. Rekao si 8-2-0 su imali u veljači. U zadnjih mjesec dana. Tako je, po tome su recimo nekako 5. najbolja momčad po učinku. Ali evo, tu su izjednačeni po broju bodova sa Kingsima na 2. wildcard mjestu. Bježe Flamesima 7 bodova i praktički su, ne mogu vjerovati, ovaj bod manje od Vegas Golden Knightsa su uspjeli su doći do te razine, a Vegas je bio stvarno neprikosnoven u prvom dijelu sezone. Spominjali smo i prije u epizodama da ne vjerujemo da su prva 3 mjesta u centralu ugrožena. Winnipeg, Dallas, Colorado, tu će se samo promijeniti redoslijed, vjerojatno, tako je. I ovo je borba ja sam bio uvjeren da je borba za 1 mjesto, ali evo sad, koliko god da su i Kingsi nisu bili loši, zapravo su se uspjeli oporaviti nakon odlaska McClellana, ali čini mi se da Nashville je unio pomutnju sa svojom recentnom formom. Da, Kingsi su pobijedili Devilse u zadnjoj utakmici igranoj jučer, iako će gledateljima to biti još par dana ranije. 5-1 je bilo i to u dvorani Kingsa, koji su ove sezone jedan od najlošijih domaćina, poglavito gledajući zapadnu konferenciju cijelosti. Mislim da su samo Black Hawks i Sharks i, ako se ne varam, Ducksi, zapravo 3 među najlošijim momčadima uopće u ligi imali slabiji statistički skor na domaćem ledu. Kingsi koji su krenuli izvanredno u sezonu, odjedan put potonuli maksimalno. Tu je isto tako bilo svega i svačega. Na koncu konca ova velika pobjeda protiv još jedne momčadi koja vodi grčevitu borbu za play-off na ovaj ili onaj način, New Jersey Devilsa, možda baca i Devilse pomalo u ponor i barem korak 2 još natrag. Doduše i Washington je izgubio svoju priliku, oni su kući poraženi od Arizone i to Arizone koja je igrala bez Claytona Kellera kojeg nema sad već nekoliko utakmica. Dakle, svi na istoku, pogotovo u Metropolitanu, gube bodove tamo gdje ne bi trebali. Evo, rekao se i Carolina imala je dakle na svom ledu poslije 2/3 golemu prednost 3-0 i odjednom se samo istopilo već tamo u prvoj polovici treće trećine je zapravo sve otišlo u vjetar. Da, pitanje je kako bi to završilo. Uspio sam vidjeti taj kraj utakmice malo, valjda je bila pauza u zalogu između Slavije i Siska.
Piotr Kočetkov, vratar Caroline, napravio jednu po meni nevjerojatnu pogrešku pri rezultatu 3-3. Do kraja je bilo možda 3-4 minute i on je jedan pak koji je onako bio, recimo, odlazio od igrača u svojoj obrambenoj trećini, izašao je taj pak hoteći ga izbiti ispred igrača, krivo je procijenio, igrač je došao prije njega do paka, zabio praktički na prazan gol i to je bio poprilično velik šok. Ali uopće Carolina dopustila da se Winnipeg vrati sa 0-3, iako je to, moramo opet podsjetiti, Winnipeg, dakle trenutno najbolja momčad, odnosno vodeća momčad divizije Central. Ali da se vratim samo kratko, da, pogledao sam ja početak te utakmice Kingsa i Devilsa, krenulo je furiozno sa odmah gol nakon 15 sekundi, je zabio Majer, ali to je bilo praktički jedno što smo vidjeli od Devilsa. I koliko god smo i Krešo i ja u onoj pretprošloj epizodi govorili da vidimo Devilse kao gotovo pa sigurnog sudionika play-offa, ipak mi se čini da će to biti puno teže, puno teže. Jack Hughes, koliko god da je bitan za ovu momčad nakon ovog zadnjeg odsustva zbog ozljede, ne djeluje mi kao onaj ubojiti Jack Hughes na kako smo navikli, a takav Jack Hughes je izrazito potreban Devilsima. Često, puno će navijača Devilsa reći da ne mogu podnijeti to konstantno mijenjanje linija. Dakle, tu se više ne zna kog igra na kojoj poziciji, praktički od utakmice do utakmice se to mijenja. Dobro, ali ni to nije slučajno. Lindy Ruff ne ulazi u te promjene vjerojatno zato što mu se ulazi u promjene, nego jednostavno traži određenu kombinaciju igrača, određenu sliku slagalica koja će donijeti najkonkretniji mogući produkcijski učinak. Jer nevjerojatno mi je da stvarno, govorio sam o Majeru od početka sezone, meni je nestvarno koliko on izgledao loše, pa u jednom trenutku zareda 2-3 utakmice koje upiše Bor 2, pa ga onda opet 5-6 utakmica nema nigdje. Hišir je u jednom trenutku planuo, postao prilično eksplozivan, pa onda opet se malo izgubio, sad je opet on bio asistent, Majer je zabio, međutim to je još uvijek jako malo i kao da i Lindy Ruff sebe traži kroz traženje tih linija, kao da ni on nema jednostavno rješenje što s tom momčadi koja je nevjerojatno nadarena, nevjerojatno talentirana i individualno i ekipno, ali nešto nedostaje, kao da nema te dovoljne kemije između tih igrača, kao da jedni drugima na neki način smetaju, da se ovaj pojedinac profilira kao ključan. Da, ja moram priznati da nisam siguran koliko to, traženje rješenja može. Mislim da konstantno mijenjanje linija jednostavno onemogućava da momčad uđe u nekakav ritam. I to se u krajnju ruku i pokazuje sa Devilsima. Nema prepoznatljivog identiteta. Recimo, kad izađu Islandersi, ti odmah znaš, možeš odmah reći, to je ta njih četvrta linija, Martin, Clutterbuck, Cizikaš i to, znaš te igrače. Isto tako i u nekim drugim klubovima, ovima koje znamo, jednostavno, barem prva šestorka ti je poznata, a ovdje čak ni to nije poznato. Ajde ako ti možda rotiraš igrače u zadnje dvije navale, ali moraš znati ko su ti voditelji, ko igra s kim. Do sad je igrao Jack Hughes sa Jesperom Bratom, sad više ni to ne igra s Jesperom Bratom. Dakle, nešto se događa. Ja obožavam Lindija Ruffa, on je meni bio uvijek jedan od najdražih trenera još iz vremena dok je bio u Buffalo. Meni je Buffalo sa njim bio jedna od najdražih momčadi u ligi. Ali bojim se da osobito ako ne uspije ući u doigravanje, on sigurno je bivši, a ako uđu u doigravanje i ne uspiju napraviti nekakav pomak u odnosu na prošlu sezonu, opet je po meni. Za isti scenarij. Isti scenarij, mislim da ga samo eventualni naslov prvaka može spasiti, a čak i to ako bude, onda mislim da će samo tići. Jer jednostavno mi se čini da tu više stvari ne funkcioniraju. Dobro, vidimo zapravo na istoku je dosta momčadi koje konstantno, rekao sam, gube korak pa se vraćaju. Devilsi su možda jedni od onih koji najteže uspijevaju pronaći onu pravu putanju, prolaziti pravim smjerom prema naprijed. Za sad je situacija takva da su Detroit i Tampa poprilično sigurni kada je u pitanju wild card. Jedni i drugi su na 6 bodova više od Islandersa, doduše tu se treba ograditi. Islandersi imaju utakmicu manje od Red Wingsa, imaju 3 utakmice manje od Tampe.
Tampa nesigurna, Tampa ima poprilično veliki broj mana, ali ima i tog nestvarnog Nikitu Kucherova, čovjeka koji je prvi premašio 100 bodova baš protiv Devilsa prošli tjedan u još jednoj vjerljivoj pobjedi ili porazu Devilsa, ovisi iz kojeg kuta gledamo. Kucherov 105 bodova, prati ga Nathan McKinnon sa 101, to su prva dvojica koja su ove sezone prešla tu magičnu granicu. Nevjerojatni igrači, četvrti put Kucherov ide preko 100. McKinnon je interesantno tek drugi puta, iako je imao 3 sezone sa preko 90 bodova. Da, Kucherov je senzacija od igrača, ali koliko god Tampa djeluje sad sigurno, ona mi je tu, ja sam ih izdvojio u zadnjih mjesec dana među momčadi koji su u play-offu trenutno, ali nisu imali dobar mjesec. Dakle, Tampa od svojih 12 utakmica pobijedili su samo 5. St. Louis je recimo tu sa 4 pobjede u 10 utakmica. Vegas, ista statistika, odnosno isti omjer kao i St. Louis. Vancouver je imao čak po meni još 13 utakmica, najviše su odigrali, isto su bili ispod 50%. Jedini koji su onako oko 50% bili su Boston Bruins i malo, odnosno Bruins je tek malo iznad 50%, a Pittsburgh i Colorado na pola. Da, ja sam ih izdvojio po poziciji u kojima su bili u zadnjih mjesec dana. Dakle, Devilsi su najbolji, što je prilično ironično s obzirom na stanje. 14. Boston 16. Colorado 18. Islandersi 19. Vancouver 20. Tampa 22. Pittsburgh 24. i Vegas kao branitelj naslova prošli mjesec tek 25. momčad po učinku. Zaista nešto se događa i u Vegasu što ne možemo do kraja prokljuviti, što se kaže. Eichla nema, na to se moraju naviknuti koliko god mogu. Stone je bačen također na dugoročno out. Mnogi kažu da je to samo ona priča koja otvara prostor naravno za novi trade uoči play-offa. Vidjet ćemo koliko je to istina, koliko nije. Naravno u NHL momčadi, pogotovo one iz vrha, su tome sklone vrlo često napraviti. Međutim, stvari nisu baš obećavajuće. Forma uoči tog dolaska play-offa je prilično zabrinjavajuća za neke od ovih momčadi. To je istina. Po meni veći je problem taj odlazak, odnosno ozljeda Marka Stonea. Je li sad to samo mjera predostrožnosti da jer on je stvarno imao velikih problema sa tim svojim leđima i možda ga čak i čuvaju za play-off, a samim time se oslobađaju mjesto dovesti nekoga. Jack Eichel će se vratiti, njega nije bilo sad neko vrijeme, ali vratit će se pa možda već ovaj tjedan, jer čak je bila neka najava da bi se i prošli tjedan već mogao vratiti i on svakako je i kliže i spreman je za povratak. I kad se on vrati, mislim da će to biti sasvim druga priča u Vegasu, slično kao što je i sa Devilsima kad igra Jack Hughes. Ne mogu reći, koliko god da to ne izgleda uvjerljivo ili ne izgleda lijepo kod Vegasa, ne mogu reći da se uopće brinem za njih. U kako god formi bili Aiden Hill ili Logan Thompson, Vegas je tu, uspjeli su si stvoriti dovoljno kredita, dovoljnu prednost odnosno na svoje prve pratitelje i opet ću ponoviti, ne bih volio biti u koži niti jednog kluba koji će igrati protiv Vegas Golden Knightsa u prvom krugu doigravanja. Oni će sigurno biti u doigravanju, a sad sa kojeg mjesta to možda nije toliko bitno. Trenutno im prijete Oilersi, znači Oilersi nevjerojatno koji su preskočili. Da, koji su se došli su na drugo mjesto. Popeli su se na drugo mjesto i imaju 4 utakmice manje i 9 bodova manje, dakle gotovo da mogu uhvatiti Vancouver Canucksa koji su najbolja momčad zapada još uvijek. I tu, kad sam sad spomenuo Kucherova i McKinnona, isto tako, iako je cijelu sezonu tu, iako cijelu sezonu igra dobro, a sad je ponovo počeo i skupljati te bodove. Conor McDavid je trenutno u nizu, ako se ne varam, od 11 utakmica bodovni niz. Da, on je tu na 98 bodova i to će prije ili kasnije opet eksplodirati, otići će on. Ne bi me iznenadilo da on na koncu završiti prvi. Opet da završi prvi. Ono što ću te pitati još kad smo se dotaknuli Vegasa i eventualne pozicije može pasti i na prvi pa potencijalno i na drugi wild card. Bili da si u poziciji Vegas Golden Knightsa i Brucea Cassidya igra u ovom trenutku prije s Winnipegom, Vancouverom ili Edmontonom, što bi sad bio slučaj trenutno? Bili kalkulirao s obzirom na situaciju koja se događa trenutno na tablici. Naravno, to je još svašta moguće, ali pretpostavljam da će ili Dallas ili Winnipeg na kraju ipak osvojiti Central diviziju, jer nekako Colorado ima pregršt
stvari koje baš nisu na najvišoj razini kroz cijelu ovu sezonu i nekako kao da drže korak, ali ne mogu sustići prvi. Meni ti se nekako čini, ja sad dobro govorim na pamet, ali čini mi se da Vegas Golden Knightsi igraju bolje protiv jakih momčadi. Odnosno protiv momčadi koje su oni u nekoj svojoj toj maloj kratkoj povijesti uspjeli pobijediti više puta i uspjeli su im se nekako uvući pod kožu. Te momčadi, smatram da su te momčadi Edmonton Oilersi svakako. Mislim da je tu i Colorado. Koliko god da je Colorado zapravo dominirao protiv Vegasa, ali samim time Vegas je još nabrušeniji, na primjer, na Colorado Avalanche. I u slučaju recimo da oni padnu na wild card, da Colorado iskoči kao prvi u centralu, uopće mislim da ne bi bilo straha od strane Vegas Knightsa. Po meni najmanje bi im pasale momčadi kao što su recimo Jetsi, pa i Nashville, odnosno recimo Vancouver. Te momčadi koje su željne dokazivanja, jer ipak su Vegas Golden Knightsi branitelji naslova, to isto tako moramo ponoviti i svi će htjeti protiv njih gristi, igrati bolje nego protiv bilo koga ostalog. Ali evo, ja bi radije igrao protiv jačih momčadi. Jačih ponavljati. Edmontona, na primjer. Edmonton. Ok, Edmonton su izbacili su lani naravno i Jetsa u prvoj rundi 4-1. Tako je. Ali dobro, o tom potom. Ali evo recimo Jetsi bi se tu sigurno htjeli revanširati. Ja bi ti samo, ne znam koliko, ajde ti zapravo pa. Imamo još 15, 12, 13 do 15 minuta. Ja bih se prebacio na trade-ove, bilo ih je dosta. Trade deadline nam je 8.3. Dakle, na moj rođendan, inače, da ne bi neko zaboravio od vas, kupiti mi poklon nekakav. Bilo je dosta zanimljivih zbivanja. Calgary Flamesi onako ostaju sve manje. Čekaj, ti zaustavim, da tu baš tako je. To je, mislim znači sve manje u igri za play-off. Pa i to između ostaloga, kako im se spušta kvaliteta rostera, oni se pojačavaju nekako budovno, to je nevjerojatno. Oni idu prema gore kao da se čisti to nekakvo negativno korijenje. To je to. Ja gledam Calgary i to je upravo nekakva obrnuta proporcionalnost. Kako se, sve si rekao. Znači, odlaze igrači, oni skupljaju bodove. 5 pobjeda za redom. Ljudi su, 7 bodova su manje od Nashvillea i Kingsa za drugi wild card, ali 2 utakmice manje. No pokazali su, opet se vraća na to, pokazali su Flamesi, oni su mi jedna od tih momčadi koja je u usponu u proteklih mjesec dana. Ko zna kako će to na koncu završiti i možda se oni uspiju nekako kroz ušicu igle uvući. Da, guraju se iz potaje nekako prema play-offu. Ali evo, kad smo ih spomenuli, stvarno je nevjerojatno koliko ih na neki način brste drugi klubovi. Zadnji su bili Dallas Starsi, oni su obrstili Chrisa Taneva. Starsi pojačavaju obranu na najjače. Tanev je strašno defanzivno odgovoran igrač, onaj koji se spreman potući, ići u kost maksimalno za play-off, bogom dan igrač u defanzivi. Za ovo što oni već sad imaju, rekao bih samo još jedna velika nadogradnja. Super si to rekao. Prvo, odlična riječ brste, znači stvarno kapa dolje. Kako izvučeš iz pete, kako brste, fenomenalno. Za mene Starsi ulaze sada u sferu Vegas Golden Knightsa po pitanju renomiranosti njihovih obrambenih igrača. Dakle, znamo da Vegas slovi kao jedna od najboljih obrana u ligi, koliko god možda sad to rezultati ne pokazuju. Ali ovdje imamo malog Miru Heiskanena, malog pod navodnicima, fenomenal, jedan od najboljih bekova lige. Imamo udarača, razbijača Janija Hakampu. Imamo iskusnog, profinjenog i vrlo discipliniranog Esu Lindela. Imamo tog novog igrača kojeg smo spominjali, Thomasa Harleya, koji se jako ističe u zadnje vrijeme. I sad dolazi Chris Tanev koji donosi i iskustvo, i disciplinu, i čvrstinu, i jednu nevjerojatnu dozu sigurnosti za ionako jaku obranu, plus da ne zaboravimo Jakea Ottingera koji također spada u gornji ešalon vratara u NHL čitavoj ligi. Po meni su se Dallas Starsi fantastično pojačali. Već smo govorili o tome kako im je momčad izvršno izbalansiran i prema naprijed. Taj mali Logan Stankoven koji je došao iz AHL-a gdje je briljirao, već je počeo pokazivati o kakvom se talentiranom igraču radi. Dallas za mene je tu u top 3 glavna favorita sa zapada da igra finale. Dobro, Dallas smo apsolvirali, međutim Calgary Flamese
činjenicu da ih se To sam Brsti te htio još pitat. nismo. Dakle, Tanev je zadnji u nizu koji je otišao. Znamo da su izgubili Eliasa Lindholma, da je otišao Vancouver Nikita Zadorov u istom smjeru. Nikita Zadorov, kad smo govorili o tom lošem korijenju koje ne daje baš dobrog jestivog ploda, on je bio jedan od glavnih pokretača negativnosti u svlačionici. Znamo da je izlazio u javnost s raznim ružnim komentarima koji su se odnosili možda na suigrača, možda na trenera, možda na upravu. Brzo su ga se riješili. Sad je na redu Noah Hanifin. Ne vjerujem da je to iz takvih sličnih razloga kao što je Zadorov slučaj bio. Ali evo, spominje se sve više nekako i Tampa i Toronto, čak i Florida Panthersi. To mi je posebno zanimljivo. Florida Panthersi koji imam osjećaj da su najnapučenija momčad lige kvalitetnim bekovima, da se tu ne zna koga bi prije gurnu u akciju, a da imaš puno povjerenje zapravo ono što mogu dati. S tim da Florida ima ogromne probleme ako će se već pokušati dočepati Hanifina, oni moraju onda na unrestricted free agenta staviti nekolicinu svojih igrača iz defanzive. Jesu bijeli uopće pametan potez njima, koliko im je potrebno ići za Hanifina. Mislim da je on u ovom trenutku puno potrebniji primjerica ekipi poput Toronta, iako je Toronto doveo Ilju Ljubuškina, točnije vratio ga je nakon što je tamo 21. 22. igrao nekih 30-ak utakmica. Ljubuškin je njima vrlo dobar i iz tog razloga što im donosi fizičku snagu, i iz tog razloga što je izvanredan bloker i što je dešnjak prvenstveno, jer znamo koliko imaju problema s time u Maple Leafsima. Većina tih njihovih blue linera i bekova su ljevaci. Iako si to lijepo izanalizirao, ja ne bih to htio hvarati svojim zamuckivanjem. Da. Ali ovisi, gledaj, po meni Toronto ima Morgana Rileya kao ofenzivnog beka i ostali su im svi defanzivno orijentirani. Da, Ljubuškin je doveden upravo iz tih razloga da još malo donese čvrstine i sigurnosti. Hoće li to biti Hanifin ili ne? On je svakako, to smo isto govorili, stalno to ponavljamo, on je na izlaznim vratima iz Calgaryja i on sigurno nekamo ide. Pitanje je kamo ide. Da. Ne znam hoće li to biti Toronto. Ne znam uopće gdje bi ga ja uvalio od ovih svih momčadi koje se bore. Možda čak i možda prije Tampu, mogu ti reći. Ili Tampu ili Devilsa, tim više što ne znamo što će biti sa Hamiltonom. Da, istina, možda prije Devilse, ali recimo Devilsima bi išao prvenstveno na vratara. Tu se spominje Markstrom, opet smo na Calgary Flamesima i to je bilo gotovo, pa sigurno da. Znači za Devilsima bi vratara. Tampi mi više treba recimo igrač poput Hanifina jer Sergačov je ozlijeđen, Černak se konstantno ozlijeđuje, Hedman praktički i sam iznosi taj teret igrajući napada i obrane, dakle on je sad maltene katica za sve tamo u Tampi, tako da mislim da bi Hanifin dobro došao Tampi. Samo kad sam spomenuli Devilsa i vratara, moramo reći, opet dobra stvar, da se vratim sad na Nashville, Barry Trotz je rekao da Juuse Saros nikamo ne ide jer Juuse Saros je bio u mnogim kombinacijama. Pričalo se o njegovom potencijalnom odlasku iz Nashvillea, Trotz je rekao da ostaje do kraja sezone. Ali još jedan bek koji se spominje sve više, iako to nije bilo tako u početku, je Jacob Chikrin iz Ottawa Senatorsa. On je isto jedan vrlo ofenzivni bek koji bi mogao pomoći. On bi recimo možda mogao biti neko koji bi mogao pomoći Devilsima, recimo prije više nego Hanifin. I od bekova nam je tu i Matt Dumba. Recimo kao neko koji je onako malo čvršći, više defanzivno orijentiran. Dobro, treba samo reći da su tijekom sezone procurile su informacije, Calgary Flamesi ponudili 8-godišnji ugovor u vrijednosti ukupno $60 milijuna za Hanifina, on je to odbio, očito traži, dakle, ili ne bih čak rekao da je financijska priroda u pitanju, jednostavno se ni on više očito ne snalazi najbolje, ne odgovara mu klima u Scotiabank Saddledomu. Vidjet ćemo što nosi budućnost za njega. Rekli smo 8. ožujka je trade deadline. Spomenut ćemo još i to da je Evgenij Kuznjecov, možemo slobodno reći, legenda Washington Capitalsa, bačen na waiversa zbog vrlo loše sezone koju ima iza sebe. On je ove godine zaista nestabilan. Nekako se izgubio kao i drugi Rus Alex Ovechkin koji je nešto sad uspio protiv Arizone i napraviti, no još uvijek je to jako skromno u odnosu na očekivanja, pogotovo u tom lovu na rekord Wayna Gretzkija.
kad se sve zbroji oduzme, nitko ga nije htio, vjerojatno zbog toga što mu je preko $7,5 milijuna vrijednost ugovora po sezoni. Završio je u Bearsima, odnosno AHL filijali Washington. Da, Hershey Bearsi, mislim dobro je za njega da nastavi igrati, ali po meni tu su neki privatni problemi u pitanju i mislim da je to možda jedan od razloga zašto niko nije htio se izložiti prema Kuznecovcu. Mislim da on prvo treba riješiti neke te svoje osobne stvari, to jest stvari osobne prirode, prije nego što se vrati. Ali ima 17 poena u 43 utakmice. To je za njega strašno malo. To je za njega strašno malo, tako je, navikli smo, on nas ipak razmazio na nekakve puno bolje predstave partije, ali evo, možemo samo poželjeti da riješi sve što treba riješiti, da se vrati čim prije. Kod vratara Jonathan Quick će ostati još jednu godinu sigurno u New York Rangersima. Lijepo. I McDermott je također promijenio destinaciju. I McDermott je promijenio destinaciju, došao je on pak u Devils-e iz Kolorada. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Dobro je za Devilsima treba igrač malo defanzivnije karaktera, iskusniji, jer imaju Luka Hughesa prema naprijed, pa ćemo vidjeti kako će se to ostvariti sa McDermottom. Ali nije toliko neočekivano, ali recimo možda sam očekivao nešto malo više. Spomenut ćemo još da je gotova saga između Eliasa Petterssona i Vancouver Canucksa. Ugovor na 8 godina, $92,8 milijuna u ovom trenutku. Uplaćeniji od njega su samo Nathan McKinnon, $12,6 milijuna po sezoni, McDavid 12,5 i Artemi Panarin te Matthews koji imaju nešto više od tih 11,6 po sezoni koliko je dobio sad za taj idući 8-godišnji ugovor sam Pettersson. Nikola, jesi li za to da pročitam sastav mjeseca? Jesam. Na brzinu, pa ćemo se okrenuti kratko. Dakle, po meni, na vratima mora biti Igor Šestjorkin. 7 utakmica, 7 pobjeda. 1,72 golova po utakmici, 95,3% obrana, vraća se na stare staze. U zadnjoj emisiji u kojoj smo bili sami, jako smo ga kritizirali. Rekli smo da nije njegova sezona, ali kao da i on pali motore, jer shvaća da je sad biti ili ne biti, mora se izbrusiti forme do kraja. Dobio moj mail. Roman Josi i Evan Bouchard su mi dva bekovska igrača u petorci. 5 golova, 10 asistencija plus 11 Josi. Bouchard 4 gola, 10 asistencija plus 3. Ja bi tu počasni spomen za Josha Morrisija, najbolji asistent među bekovima, 12 asistencija, 0 golova, ali 12 asistencija. I za kraj s lijeva na desno. Ili ćemo lijevo, desno, centar. McDavid lijevo, 2 gola, 25 asistencija plus 4. Desno krilo Mitch Marner, 3 gola, 17 asistencija plus 9. I naravno Auston Matthews koji je i ovaj mjesec bio najbolji strelac, 13 golova, dodao 7 asistencija i na plus 8. Jako lijepo, stavio si Marnera, ja sam mislio da ćeš staviti Nylandera, svog ljubimca. Stavio sam Marnera zbog toga što je imao drugi najveći broj asistencija i što mu je rating bio plus 9. Može, i ja sam tu pak stavio Nylandera samo iz razloga što je zabio 4 gola za pobjedu tijekom ovog mjeseca, što mislim da je dosta bitno, ali apsolutno Marner je tu, ali pazi, 3 igrača u top 5, 3 igrača iz Toronta. Da. To govori sve o tome u kojoj su oni fazi trenutno svoje forme. Ja bi još jedan počasni spomen samo rekao za Nika Suzukija iz oronulih Montreal Canadiensa sa 11 golova, drugi najbolji strelac mjeseca. Niko im ne pomaže ni to. Da, i istaknuo bi recimo Kaprizova, na primjer, i Erikssoneka koji su u Minnesota gurali stvarno prema naprijed. Idemo za kraj, spomenuli smo 8.3. je deadline, 8.3. je moj rođendan, nemojte to zaboraviti, donacije su obavezne. 8.3. je i dan žena, to nam je bitno zbog svjetskog prvenstva za žene, Nikola. Tako je. Svjetsko prvenstvo za žene, divizija 3, skupina A, počinje od 11.3. i traje do 17.3. do Svetog Patrika. Ako se ne varam, u Zagrebu se odvija to svjetsko prvenstvo. Za sad je predviđeno da se igra na Velesajmu, ali Ice Dome u Utrenama, svaka čast još jednom Igoru Jačmenjaku, Medveščaku i Svavezu i svima koji su uložili u taj led. Ima na stranicama kako se radi led. Trebalo bi biti negdje, koliko sam uspio primijetiti, između 500 i 900 gledatelja, mogućnost prisustva. Moglo bi biti jako interesantno. Momčadi su dakle hrvatska reprezentacija koja je ispala iz divizije 2B od prošle godine. Tu je Ukrajina, to će biti dosta jako. Tu je Litva, tu je Rumunjska, tu je Bugarska i tu je Srbija koja je ušla kao pobjednik divizije 3B prošle godine. Ono što ja moram samo reći, volio bih
Pokušavao sam, volio bih da sam više pokušavao, ali jednostavno nikako nisam uspijevao. Volio bih da na moju emisiju još ovaj tjedan, ako je ikako moguće, dođu cure iz reprezentacije. To nam je cilj. To nam je cilj. Ja ću pokušat ću ih kontaktirati. Evo, neka se, ako me čuju, neka smatraju, i ovim putem, neka smatraju pa neka ovo kao neslužbeni poziv, doći. tako je, ali može i službeni. U svakom slučaju volio bih da s njima malo popričamo prije nego što počne svjetsko prvenstvo. Ako uspijemo, bit će mi jako drago i neka mi niko ne zamjeri ako eventualno ne uspijemo, ali svakako ćemo ih dovesti, pa makar i kad prvenstvo završi. Ali evo, pozivamo sve da od 11.3. budu negdje tu u Zagrebu, oko Zagreba, i da prate svjetsko prvenstvo za žene. Mislim da bi mogli biti jako interesantno. Ja ću još samo istaknuti nešto što sam nastojao već i u zadnje 2 emisije, međutim nije mi pošlo za rukom. Stvarno smo puno toga razglabali i spominjali. Želim čestitati reprezentaciji Bosne i Hercegovine koja je u Sarajevu, evo sad u recentno vrijeme, uspjela osvojiti svjetsko prvenstvo divizije 3. Zaista svaka čast, atmosfera je bila briljantna, dečki su odigrali fenomenalno i evo, zaista kapa do poda i sve čestitke. Naravno, kao što želimo da se hrvatski hokej razvija, želimo i da općenito regionalni hokej napreduje i drago nam je za uspjeh svake od tih reprezentacija, jer to znači da hokej u ovom području i na ovim prostorima i dalje živi i dapače još se više razvija. Evo, Nikola, to bi bilo manje više to, evo zaključna misao. Zaključna misao, samo uz ove zanimljivosti u IHL-u, uz svjetsko prvenstvo za žene, idući tjedan od 11.3. počinje i prvenstvo Hrvatske i to će biti također posebno interesantno sa Siskom, sa Zagrebom, sa Mladosti, sa Medveščakom, dakle raspašoj. 21. epizoda, poštovani gledatelji, je gotova. Nikola, hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala i vama i naravno, epizoda 22, samo što nije, budite s nama. Doviđenja. Pozdrav.